Pitate se kako učinkovitije koristiti energiju, živjeti kvalitetnije i plaćati manje. Iako to često ne zamjećujete, mali kućanski uređaji mogu trošiti dosta energije. Često ih ostavljamo u pripravnom načinu rada, koji guta energiju, pa pripazite da ih u potpunosti isključite nakon korištenja. Primjerice, računalo trebamo isključiti ako ga ne koristimo, jer troši 30% energije za aktivan rad i 70% za status pripremljenosti. Pripazite da svaki put prilikom dužeg izbivanja iz doma ili ureda, osim računala, isključite svjetlo i snizite temperaturu grijanja da ne padne ispod 15 stupnjeva. Održavajte preporučenu temperaturu unutrašnjeg prostora od 21 stupanj. Provjerite zatvara li se vaš hladnjak i zamrzivač ispravno. Nemojte pretrpavati hladnjak i zamrzivač. Također, treba pripaziti da pozadina hladnjaka bude barem 10 cm udaljena od zida kako ne bi došlo do pregrijavanja, čime se troši više električne energije. Smanjite temperaturu u hladnjaku na 5 stupnjeva, a zamrzivač podesite na -18, ne više, te redovito odleđujte nakupljeni led u zamrzivaču. Temperaturu vode kod protočnih plinskih bojlera trebalo bi podesiti na optimalnih 50 stupnjeva. Smanjenjem grijanja prostorije za 1 stupanj štedi se oko 7% energije za grijanje. Umjesto pranja na 90, rublje se može prati na nižoj temperaturi od 60. Iz 60 na 40 stupnjeva sačuvamo 45% energije i perilica uvijek mora biti puna. Ako opremate prostor novim uređajima ili je jednostavno došlo vrijeme za zamjenu starih, najbolje je da kupite uređaj visoke energetske klase, jer on može ostvariti značajne uštede električne energije. Kako biste uštedjeli, koristite štedne, led i metal halogene žarulje. Ako radite u velikom kolektivu gdje nije moguće koristiti pamučne ručnike, optimizirajte potrošnju papirnatih ručnika i ubrusa na minimum. Uz malo navikavanja, jedan ubrus bit će dovoljan za brisanje ruku poslije pranja. Dijelite prijevoz s kolegama ili koristite gradski prijevoz kako bi uštedjeli novac i smanjili onečišćenje zraka. Neka vam jedna od navika bude i redoviti pregled tlaka u gumama. Pravilan tlak u gumama smanjuje potrošnju energije za pokretanje automobila. Male stvari mogu doprinijeti tome da i mi i nove generacije imamo ljepše sutra.